pozdrav, dobrodošli u mjesec ljubavi. Ovo je mjesec koji će nas na puno načina podsjećati kome mi to pripadamo i pripadamo li i kome uopće i uz koga se možemo onako baš opustiti i pokazati sve svoje dubine osjećaja. Koji su ljudi koji čine dio našeg plemena, od koga možemo istinski dobiti podršku, koga možemo onako najtoplije zagrliti. Dobrodošli u drugi mjesec, dobrodošli u mjesec koji će nas na jako puno načina priupitati što mi to osjećamo. Dakle, ovo će uistinu biti mjesec koji će propitkivati u nama i našu melankoličnost i naše nadanje i tuge, propitkivat će i taj dio naše pripadnosti bilo kojoj skupini, zajednici ili nekakvom radnom timu. Cijeli mjesec će biti isprepleten tim dijelom da na nekoj razini ćemo onako baš zahtijevati poslušnost. Zahtijevati poslušnost od ljudi za koje osjećamo da su dio našeg plemena. I onako imat ćemo čak u sebi tu crtu da ako netko ne prihvati naša pravila, da smo čak u stanju ih i odbiti ili isključiti iz nekog našeg dijela života. Onako baš možete na nekakvim dubljim razinama kroz ovu emotivnu energiju osjećati da ćete prihvaćati samo one ljude koji će stajati uz vas u vašem krugu i podupirati vaše principe. I samo vam je bitno ovdje, ovo je jaka revolucionarna emotivna energija koja uistinu onako ovdje vam leže i temelji braka, ali i razvodi brakova. Ovo su ljudi koji su revolucionari u svom najtanjem dijelu bića i ako se budete oslanjali na nekakve stara zamjeranja, stare krivnje, stare ljutnje, možete samima sebi samo naštetiti. Onako, baš se u ovom periodu, kako je jaka emotivna energija cijelog drugog mjeseca, i ako vam dođe, isplačite se ili izbacite to kroz nekakav sport, bilo koji oblik znojenja, dakle otpuštanje tekućina iz tijela, može vam u ovom periodu pomoći. Na nekim drugim razinama u ovom mjesecu zaista možemo biti jako osjetljivi i možemo osjećati tu melankoličnost tog cijelog emotivnog vala od boli i nadanja do nekakve tuge ili sreće i u jednom trenutku ćemo imati osjećaj ono da nam je šalica do pola puna, u već u sljedećem nam je do pola prazna. Samo znajte da ako vas ne zove izunutra onaj osjećaj da se socijalizirate, da se družite, da se povezujete, nemojte to raditi protiv sebe. Ovo je baš onako energija da činite ono nešto što vi istinski u dubini svoga spirita, u dubini svoga duha osjećate da je ispravno za vas. Bez potrebe da to ikome idete objašnjavati, bez potrebe da se idete bilo kome opravdavati zašto se osjećate na način na koji se osjećate. Ne treba vam to. Baš onako budite sa sobom i prigrlite taj svoj moment, jer u tom momentu i periodima melankolije uistinu najkreativniji dio vas može izaći na van, što može poslužiti onda i svima nama koji smo dio vaše realnosti. Možemo nešto učiti od vas. Upravo kroz te periode. Onako, bez nekog posebnog značenja. Jednostavno osjećate se kako se osjećate. Ne trebate to ići objašnjavati ikome. Niti iko to trebamo i niti iko to može razumjeti. S druge strane, u ovom mjesecu imat ćemo onako baš želju da se družimo. Baš ćemo imati želju da se zagrlimo, da se pomazimo, da pripadamo nekome, da onako da dobijemo s druge strane i priznavanje od strane naših obitelji, od strane naših partnera, od strane naših prijatelja, da nas prepoznaju za ono što mi jesmo. Ovo je baš energija i onako i okupljanja i da onako neka prijateljstva svoja njegujemo, jer ovo je baš dio u vama gdje ćete osjetiti tu prirodnu njegovateljsku ulogu koju imate prema ljudima oko sebe. Isto tako,
Ovdje vam isto onako naznačen taj dio da može doći do trzavica i do malih kolizija u odnosima ukoliko budete očekivali nešto što niste valjano iskomunicirali. Može se taj dio dogoditi. I onako isto ćete osjećati da svu tu pažnju i lojalnost koju dajete drugima, osjećat ćete da želite zamjenu za to, u smislu da tražite nešto i vi za uzvrat, a ne samo to puko davanje bezrezervno. I to onako baš energije emocionalne pripadnosti, lojalnosti, lijepog komuniciranja s bližnjima, baš onaj dio. I ovo ovdje su isto temelji braka, dakle temelji onako baš dubokog povezivanja. Ovo je energija onako da sklopimo dogovore. Ako se mi dogovorimo na način na koji se dogovorimo, ništa i nitko ne može to prekršiti ili definirati na drugačiji način u odnosu onako kako smo se mi dogovorili. Baš jedna jako lijepa, topla prijateljska energija. Isto tako, u ovom periodu možemo imati onako jednu energiju jake želje, čežnje, žudnje, i onako baš će nas život u tom periodu učiti da nije život ono nešto što mi očekujemo da bude od njega, već je točno život ono što mi njemu dopustimo da bude. I shvatit ćemo možda u ovom periodu, ako jako budemo željeli nešto i možda očekivali od nekoga ili od života općenito, shvatit ćemo da je sve to iluzija i da to željenje naše u nekim periodima možemo iskusiti kao nekakvu opsesivnu glad, i onako kroz vrijeme mi uistinu shvaćamo da je upravo sloboda naša, naša sloboda u ispunjavanju svih tih čekanja i željenja i nadanja zapravo iluzija. Jer sloboda je taj dio kada otpustimo od sebe bilo kakvo željenje, već ono nešto što nam uistinu život donese na prag naš, u naše vidno polje, da je to točno ono što nam u danom trenutku treba. I sad, ako lijepo to povežemo i sa onom čašom koja je do pola puna ili do pola prazna, to je ono duboko povjerenje u život, da ono sve nešto što nam treba je tu, je točno tu. I to iskustvo koje nam dolazi je s nekim razlogom tu. Daj pozabavi se, daj ono, pogledaj ga iz različitih uglova, daj mu priliku da ti uđe u tvoju realnost, daj ga zagrli to iskustvo. Nemoj ga odbaciti ili pružiti bilo kakav otpor. Vratit će ti se opet s druge strane kroz neku drugu situaciju. Tako da taj dio baš onako prave unutarnje slobode i unutarnje istine uistinu dolazi kroz prihvaćanje apsolutno svega što nam se nalazi u našoj realnosti. I tu nastaje ta lakoća života i to je taj dio i čak ljubavi prema sebi. U drugom mjesecu isto ćemo imati jedne onako lijepe energijice koje će dolaziti iz više svijesti, ali po pitanju toga da li ponuditi svoje vodstvo ili ne. Imaćemo na repertoaru globalno da će moguće svatko od nas imati taj osjećaj u kojem smjeru treba krenuti, ili moj radni tim, ili moj nekakav idejni projekt, ili moj nekakav plan koji imam za sebe. Imaćemo osjećaj da mu damo nekakav predznak ka budućnosti, kako bismo postigli nekakav određeni cilj. I samo znajte da je sve to u redu, ali bez forsiranja ičega, da mi namećemo svoje vodstvo negdje ili da mi onako mislimo da smo u najboljoj poziciji da vodimo bilo koga ili bilo kamo ukoliko nismo upitani za to. Moguće da ćemo se rolati između polarnosti nekakvog empatijskog vođe ili empatijskog lidera do nekakvog autoritativnog diktatora, ono mora biti po mome, ja to tako mislim, ići ćemo ovako. Ili onaj empatijski lider koji uistinu želi da i svima bude na jednak način dobro kao i njemu. Znači, imat ćemo sve polarnosti ove energije. I moguće da ćemo u ovom mjesecu baš onako biti izloženi da čujemo nečije najdublje tajne i da onako baš ćemo imati i bit ćemo na svjetlu, da nam možda priđu ljudi i pričaju nešto svoje što duboko već ih muči ili ih tišti.
Jednostavno ćete prirodno privlačiti priče drugih ljudi kao i druge ljudi i druge ljude i moguće da ćete čuti nekakve tajne, ali ovo je baš onako globalna energija da nađemo u sebi onog pravog slušača, onog pravog terapeuta koji će sačuvati tajne drugih ljudi i nekako znati to kanalizirati na najbolji način i kroz to taj neki korpus svih iskustava drugih ljudi koje budete možda čuli ćete imati priliku pomoći nekom trećem. I to je ona ljepota. To je ona ljepota međusobnog nadopunjavanja i pomaganja jedni drugima po putu. Tako da, evo, stvarno, baš će cijeli drugi mjesec će biti posebno znakovit na temu ljubavi, posebno znakovit na temu da uđemo u sve te svoje emocije i da jednostavno se pozabavimo njima i da ih njegujemo i da plovimo s njima zajedno bez potrebe da moramo nekakve odluke na temelju njih donositi. Najčešće ne. One su tu da onako otvore i očiste još nekakve prozore u nama samima, da možemo još bolje vidjeti u realnosti sve ono što nam lijepo dolazi na našu životnu cestu. Eto, uživajte u drugom mjesecu i budite nježni prema sebi. Jako. Pusa, pozdrav!